Ovoj temi nastavljamo u studiju. Naš gost je financijski analitičar Hrvoje Japunčić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan našim gledateljima. Evo, ministar kaže da će pričekati da se zatvore burze. Jesu se zatvorili, imate li vi možda neku najsvježu informaciju koliko je cijena? Ne, ostavit ću. Taj dio neka ide što se tiče sutrašnjih vjerojatno informiranja od strane Ministarstva gospodarstva. Dobro, ali može li vlada imati neke predikcije? To je moj kolega pitao. Dakle, barem od prilike da može... Naravno. Ako nemate, mislim, s jedne strane postoji dnevne oscilacije koje znaju biti u relativno mirnom danu trgovanja plus minus 2%, dok ako imamo nekakvih izvanrednih događaja, onda naravno su i oscilacije u tom dnevnom trgovanju su više i onda su naravno i cijene na kraju dana možda i znatno drugačije od onog što su bile i prethodnog dana. Ali u današnjem danu nije bilo toliko oscilacija, tako da plus minus vrlo su, mislim da je taj range što se tiče samog današnjeg dana bio dosta u okvirima i da će biti relativno lagano izračunati i dati sutra točni izračun, odnosno prijedloge kako bi se formirala cijena za utorak. Dobro, naravno ono što nas najviše zanima, koja je moguća državna intervencija koja bi bila onda osjetna na novčanicima hrvatskih građana. Znamo da su sad već izašli neki podaci što bi moglo biti na benzinskim crpkama od utorka. To je gotovo nešto malo manje od kunu povećanje po litri benzina, odnosno dizela. Što su tu mogućnosti, spominju se te trošarine, međutim koliki je njihov stvarni efekt i može li država još više zapravo nekim dodatnim intervencijama? S jedne strane, mislim da ćemo i dalje u narednom periodu na međunarodnim tržištima biti svjedoci dosta oscilacija, moguće sa i trendovima i daljnjeg povećanja, odnosno povišenja cijena. Međutim, ono što je jako veći ili bitni element je to da cijene derivata kao takvih više rastu nego što raste sama cijena sirove nafte. I to se, nažalost, onda održava i u našim ukupnim cijenama na benzinskim postajama. Međutim, moje osobno mišljenje je ipak polazi jedne druge doktrine, a to je da značajem autoprijevozničkog segmenta turističke sezone u Hrvatskoj, koji faktičnosti s ovim vikendom kreće u znatno veće, mogla bi li, nadamo se, krenuti u znatno veće brojke. Politika subvencija, ukidanja, odnosno snižavanja trošarina, mislim da u konačnici matematike moj osobni pristup bi išao ipak s druge strane, znači da se građanima omogući određene subvencije ili što se tiče u segmentu poreza na PDV-a na hrani i odnosno nekim drugim segmentima, dok upravo na trošarinskom segmentu, odnosno segmentu koji dotiče naftni segment, tu mislim ostavio bih sukladan kakav je tržnim uvjetima, iz jednostavnog razloga što potrošnja u tom segmentu će biti generirana znatno više od strane naših gostiju koji dolaze ili će dolaziti u Republiku Hrvatsku, a onda to posljedno, kažem, uz povećanje prihoda po tome stavlja prihod u proračun i, kažem, onda omogućava neki drugi kanal da se ukupan pritisak, cjenovni pritisak smanji. Ono što je nažalost problem ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi je činjenica da ukupnim inflacijskim izračunima energenti izrazito sudjeluju, tako da ako i balansirate ovakve prethodne politike koje sam rekao, opet izračuni same inflacije, nažalost, tu onda nema toliko prostora kao tako. Ali, velim, mislim da možda, ako gledamo ovako 10-15 dana, da li je sad tu, da li će to napraviti ogroman utjecaj na potražnju naših građana ili pravnih osoba u smislu potrošnje, a s druge strane možda ćemo kod ovog inozemnog segmenta jednostavno se smanjivati te prihode. Mislim da evo, stručnjaci, odnosno i predstavnici vlade će kalkulirati sad u ovih 2-3 dana i onda izaći sa konkretnim mjerama ili sa idejom da jednostavno možda stvarno i trošarinski dio ili maržni dio ne ide se na time, nego da se građanima i pravnim osobama pomogne kroz neke druge oblike. Znači, to je opcija, možda bude iznenađenje, jer kažem, upravo su se marže i trošarine komunicirale kao nekakva najizvjesnija opcija. S druge strane, malo samo da iskomentiram ovu situaciju na naftnom tržištu u svjetlu ovog postignutog dogovora Europske unije oko embarga na Rusiju.
rusku naftu morskim putem. E sad, već vidimo da postoje i da su počele neke određene muljaže, da zapravo se ta ruska nafta pretače tamo kod afričkih zemalja i onda se zapravo miješa sa ovim drugim gorivima i to se sad dalje širi po svijetu. Dakle, koliko su ove sankcije uopće učinkovite u tom smislu? Onda? Pa gledajte, prvo i osnovno kompletan set naftnih sankcija stupa i sa jednim odmakom vremena. Znači, u objavljenim pravilima sad u današnjim i jučerašnjim danima imamo i neki vremenski tijek što se tiče toga. Ono što mislim javnost prateći podatke o izvozu ruske nafte prema Europi, oko 90% dolazi sa tankerima, 10% dolazi kroz cjevovod. I imat ćemo takve situacije nedozvoljenih miješanja, ali opet ono što je bitno, radit će se o miješanjima opet ruske nafte, jer opet gledajući iz tehnologije, rafinerije su napravljene po Europi, pa na kraju krajeva i u Hrvatskoj, primarno za jednu vrstu izvora sirove nafte i nije jednostavno preko noći, kako se kaže, sad se presvičati i iz sirove nafte koje dolaze recimo s Bliskog istoka ili Sibira raditi derivative u vrlo kratkom vremenu. Tako da uvijek naravno će biti pokušaja toga, ali u konačnici mislim da sa protekom vremena u sljedećih nekoliko tjedana, da ne kažem mjeseci, počet će se vrlo, vrlo osjećati. Na kraju krajeva, evo, bili smo svjedoci da su zemlje članice OPEC-a, odnosno OPEC Plus, gdje je i Rusija i dalje članica, one su ipak donijeli odluku o znatnom povećanju. Da, oni su sad donijeli odluku o povećanju otprilike 700.000 barela za sljedeća dva mjeseca, odnosno 6. i 7. mjesec. Tu će tržište jako, jako puno imati utjecaja i značaja. Tako da puno stvari, ajmo reći, ipak otvoreno i mijenja će se nažalost ili na sreću na dnevnoj bazi. Dobro, kada već govorimo o tom embargu, slažete li vi sa dijelom ljudi i stručnjaka koji kažu da se barem za sada tako čini, od tog embarga će imati više štete sama Europska unija nego Rusija. Mislim, Rusija se dosta dobro drži. Ja se sjećam kada je krenuo rat, pa nekak možda par tjedana poslije, kada su se počeli uvoditi ovi prvi paketi mjera, govorilo se čak i o nekom bankrotu skorašnjem Rusima. Ništa od toga se nije dogodilo. Gledajte, Osobno kažem da utjecaj ovog naftnog embarga i odluka koje se dotiču, ne samo, moramo znati, u tom setu mjera koji je donešen u odnosu na rusku naftu, tu nije samo stvar čistog izvoza. Tu imate pitanje, izuzetno bitno pitanje, nemogućnosti recimo osiguranja transporta. Znači, Lloyd iz Velike Britanije je osiguravajuća kuća koja, ako sam dobro zapamtio, oko 65 ili 67% ukupnog transportnog segmenta prijevoza tankerima na svjetskoj razini osigurava i neće biti opet jednostavno kad pune mjere i sankcije stupe na snagu da onaj tko ide i preko druge ili treće, četvrte ruke, jednostavno takav neki tanker gdje je nafte vrijednosti 150, 100, 150, 200 milijuna dolara, da ako nema osiguranja, kako da bude siguran da to sve skupa prođe ili da ide i tako dalje. Tako da mislim da ćemo tu tek s jedne strane s protekom vremena biti svjedoci koliko će to stvarno efektivno utjecati na stanje ukupno stanje ruskih financija, odnosno mogućnosti da Rusija kao takva zabilježava smanjene prihode od trgovanja naftom, odnosno prodaje naftom prema europskim kupcima. S druge strane, da, svjedoci smo da već u ovom recentnom vremenu, kad i nije bilo embarga u ovih proteklih nekoliko tjedana, kupci iz Indije, kupci iz Kine su djelomično nadomještali kupce iz Europe. Međutim, to su već bile one količine efektivno faktičnosti koje su bile blizu njihove obale ili na nekom bližnjem putu, pa se taj dio mogao. Nije jednostavno, tako da kažem, kapaciteta, niti mogućnosti. Ruska federacija isto tako nema recimo veliki broj takvih ultra velikih tankera. Tako da, kažem, osobnog sam mišljenja da u segmentu značaja sa protekom vremena od nekoliko mjeseci mislim da ćemo biti onda stvarno svjedoci koliko to stvarno utječe na ukupnosti stanje ruskih javnih financija. Ne? S druge strane, naravno, tu je i plin. Tu zaista teško možemo očekivati neki skorašnji dogovor među državama članicama Europske unije. Vidimo da je Njemačka
Njemačka pokleknula i počela plaćati plin u rubljima. Današnja ja odluka samo vlade... ispravio, mislim da tu treba ipak raznačiti. Znači ono što je Ruska federacija, odnosno što je Rusija kupcima na neki način htjera ili potiče, plaća se u eurima ili dolarima na račun otvoren pri ruskoj banci, poseban specifičan račun, koje ta onda prispjeće u eurima ili dolarima, mijenja kod Ruske središnje banke i onda Ruska središnja banka te rublje koje je zamjena, ta banka šalje onda prema Rusiji. Dakle, kupci iz Njemačke, konkretno, ili iz Italije, ili ovi koji su imali sada za plaćanja, oni su plaćanja obavljali faktičnosti u valutama koje su bile. Dobro, zna se način da će se na kraju to sve pretvoriti u rublje. Dakle, neke države članice su to odbile i Rusija mi je zavrnula plin. No, vratimo se mi sad na hrvatsku stvarnost, naše mogućnosti. Dakle, vlada je danas donijela odluku o ovim ogromnom jamstvu od milijardu eura. Dakle, to su nekakva kreditna zaduživanja koje HEP može napraviti do milijardu eura. Vidjet ćemo što će se u konačnici dogoditi kako bi se osigurala neometana opskrba, ali kako bi se napunilo skladište plina za predstojeću sezonu, znači jesen, zima, za Mi smo svjedoci da u Hrvatska popunjava svoje kapacitete, odnosno plin dolazi ono prvo i osnovno nešto iz vlastitih proizvodnje, dio je dolazio putem kanala koji dolaze od, ajmo reći, iz Ruske federacije, a s druge strane sa izgradnjom i kapacitetima LNG-a, bez obzira što faktičnosti veliki dio kapaciteta su uzele inozemne kompanije, opet jedan dio i dalje je na raspolaganju baš direktno za hrvatski dio i iz tog segmenta smo dobivali ili pribavljao se plin za potrebe i potrošnje, odnosno za samo skladište. U ovom kontekstu omogućeno je da u stvari da na europskim ili svjetskim tržištima. Tu sada kao se HEP kao takav pojavljuje i da ima mogućnost jednostavno financijskom matematikom, kako bi rekli, ok, naručit ćemo veću količinu, a kad naručujete veću količinu dobijete ipak i bolju cijenu i tako dalje. Tako da to je nešto što i u drugim zemljama Europske unije je... Dobro, cifra je ogromna, milijarda eura. Slažem se, ali posljedice u stvari znatnog povećanja cijena. Sad, kad bi ostali po količinama, kažemo onda i po onim starim cijenama bio bi taj cijeli iznos znatno niži. Međutim, mislim da moramo istaknuti ipak još jedan detalj koji za sada još uvijek nije, tako da kažem, na stolu realiziran, ali se o njemu raspravlja, to je da i postoji mogućnost da će se umjesto takvih nacionalnih subjekata u Hrvatskoj, to HEP, da će se primijeniti slučaj da će od 7. mjeseca Europska komisija kao takva, za potrebe svojih članica i za potrebe njihovih skladišta, pogotovo znači za zimsku sezonu, ona biti ta koja će onda biti kupac u svjetskim razmjerima, bilo u odnosu na Ameriku, LNG, bilo u odnosu na Alžir, bilo na Azerbejdžan, znači onim kanalima koji se može, neovisno da li dolazi kroz cijevode ili kroz brodove. Jer šta, opet ide se onom logikom, aha, ok, mi smo kupac koji sad umjesto 10 kupit ćemo 100 milijardi ili 100 milijuna kubika i dobijemo bolju cijenu i tako dalje. Dakle, to što je pripremljeno sad sa strane, kažem, to nije samo slučaj u Hrvatskoj, što je pripremljeno za HEP, ne znači na kraju krajeva da će, možemo biti svjedoci da kroz nekoliko tjedana da će to umjesto HEP ustvari odrađivati Europska komisija kao takva. Sad se komunicira HEP koji u svakom slučaju će podnijeti dio ove cijele krize. S druge strane, kada govorimo opće o nekakvoj sigurnosti energetskoj, vidjeli smo i te dogovore, kažem, i taj embargo koji je postignut. Premijer kaže da je Hrvatska u prilici biti energetski hub za cijelu središnju Europu. Je li to tako? Pa gledajte, s obzirom na ove naše sve kapacitete. Mislim da iz nekih tehničkih perspektiva dalo bi se možda diskutirati o tome, definitivno, jer potrebe koje imaju, ako gledamo, moramo znati na koji se to broj zemalja srednje opre bi se odnosilo i sve skupa i onaj worst case scenariju uzeti u obzir i tako dalje. Tako da, kažem, nekih elemenata definitivno
postoji, ali ja opet gledam iz jedne druge prizme. Ono što je najveći problem trenutno rješavanja, odnosno micanja sa stanovišta Rusije kao dobavljača plina, su dvije sekvence. Jedno je što imamo, u Europi postoji jedan lijepi broj već LNG terminala, međutim oni su slabo distribucijski povezani. To je najbolji primjer, recimo Španjolska kao takva, koja je vrlo slabo povezana, a ima stvarno velikih i lijepih LNG kapaciteta. S druge strane, ako gledamo po cjevovodima, pa recimo Hrvatska bi mogla kapacitetom povezivanja kroz Albaniju se povezati na azerbejdžanski cjevovod i mi bismo recimo tu strašno mogli dobiti velike značajne količine plina putem tog izvora. Tako da ja osobno očekujem da ta situacija nesigurnosti i utjecaja na kraju krajeva visokih cijena ili nemogućnosti dobave će biti evoluirana u ovoj sezoni za ovu godinu, međutim očekujem stvarno da puno stvari će biti, ajmo reći, bolje već sa proljećem ljetom sljedećeg godine, jer neki radovi, konkretni radovi što se tiče mreže se već i rade i odvijaju, tako da mislim da je ova godina u stvari baš nekako dosta upitna, nažalost, radi ove ratne situacije. Vidjet ćemo, pratit ćemo. Vama hvala na današnjoj analizi. Hvala vama na pozivu.